Dobrodošli u vijesti CMC-a. Prognoza potirala Olivera i Hausera s Lokruma. Croatian Blues Challenge početkom studenog u Zagrebu. Premijera spota grupe Joy. Sve će zvijezde s tobom leći. Ti moram reći, budi dobra, lijepo sanjaj. Oliver Dragojević i Stjepan Hauser svirat će zbog loše prognoze umjesto na Lokrumu u dubrovačkoj dvorani Gospino polje. Kao što smo javljali, dvojica će glazbenika u četvrtak 11. rujna promovirati zajednički album objavljen prije 3 godine. Riječ je o novim verzijama Oliverovih hitova. U ožujku iduće godine zajednička turneja Stinga i Paul Simona stiže u Europu. Kako još uvijek nema najava o eventualnom koncertu u Hrvatskoj, preostaje samo, ako vam financije dopuštaju, nabaviti ulaznicu za bečki koncert 1. travnja. Na turneji inače dvojica svjetski poznatih glazbenika izvode najveće hitove, među kojima su, na primjer, Every Breath You Take, Diamonds on the Soles of Her Shoes, Fields of Gold i mnoge druge. U subotu 13. ovog mjeseca na Trsatskoj će Gradini, dakle iznad Rijeke, svirati Neno Belan i Fiumenci. Njihovi novi singl Daj mi daj prema Institutu hrvatske glazbe treći najvrčeniji na radijskim postajama u zemlji. Ja nisam taj tip koji sam sad glasnogovornik niti koje stranke, niti se trebam baviti s tim. Mene je sudbina ta koja je, ja sam je prepoznao i ja znam da ja lijepo i najbolje pišem romantične balade i tako dalje. I s tim se bavim. Znači, to je ono što je u meni i što izlazi iz mene. Znači, nije svak stvoren za sve, ja nisam sigurno stvoren da se derem sad i da nekim ljudima prodajem pamet što bi i kuda bi trebala hrvatska vlada ići dalje. Croatian Blues Challenge, 6. natjecanje hrvatskih blues glazbenika, bit će održano u zagrebačkom klubu Bikers Beer Factory od 5. do 7. studenog. Prijave traju do petka 31. listopada u ponoć i to na linku www.crowblues.com/prijava.html. Pobjednik u svakoj kategoriji stječe pravo predstavljati Hrvatsku i udrugu Hrvatske blues snage na krovnom svjetskom blues natjecanju 31. International Blues Challenge od 20. do 24. siječnja iduće godine u Memphisu. Ti jesi dama, lijepa i mlada, otvaram kavez, što ne bježiš sada. Lako je sa strane gledati i reći, al pa kraj pred robinjom kleči. Dražen Zečić će zatvoriti ovogodišnji Rujan Fest u Zagrebu 21. ovog mjeseca. Inače, ljeto mu je bilo prilično radno, a posebno su dobro posjećeni bili koncerti u Rogoznici i Primoštenskoj Aurori. Zečić će biti gost nove CMC-eve emisije Kafe 24 u ponedjeljak 22. rujna. Teška industrija nastavlja niz koncerata, tako i 20. ovog mjeseca možete vidjeti i čuti u Zagrebu, 26. u Širokom Brijegu, 27. u Omišu i 30. rujna u Rovinju. Pri kraju vijesti premijera spota grupe Joy. Sve sam s tobom imao i sve sam to izgubio, kao mahnit bi ti usne ljubio. Nek polurim, nek sam gad, samo čašereram sad, kad je srce trijezno, sve je bezvezno. Ne postoji grad gdje smirio bi se,
prazna kuća gdje odmorio bi se. Jedini mi dom, tamo gdje je lom, gdje me priče truje, da me smiruje. Otkad volim te, ispred očiju mi mrak, rekli su mi lijepa žena, uvijek loš je znak. Postoji grad gdje smirio bi se, topla kuća gdje odmorio bi se. Sam s tobom imao i sve sam to izgubio, kao mahnit bi ti usne ljubio. Ne postoji grad gdje smirio bi se, topla kuća gdje odmorio bi se. Jedini mi dom, tamo gdje je lom, gdje me piće truje, me smiruje. Otkad volim te, ispred očiju mi nak, rekli su mi lijepa žena, uvijek loš je znak. A ja volio, od tebe obolio, šta ću nisam znao, da sam prva propao. Otkad volim te, ispred očiju mi nak, postoji grad gdje smirio bi se, topla kuća gdje odmorio bi se.